Два Миша. Баш сам се уморио. Гле. Добар дан, ко си ти? Stanujem tu, nabavljam hranu iz polja. Ja sam kućni miš, stanujem tamo. Ne moram se brinuti za hranu. U kući ima sira, slanine, kruha, svega. Posjeti me, hoćeš li? Hoću. Doviđenja. Danas je lijep dan za posjete. Moj prijatelj kućni miš sigurno će se obradovati. Kako ću ući? Ha, tu je prolaz. Baš su visoke stube. Zdravo, zdravo. Uđi. Dobrodošao u moj dom. Pogledaj čega sve ima ovdje. Tu ne možeš biti gladan. A pogledaj tamo. Jo! Tamo je mačka. Tija, mačka, gledaj. Dobro je, ali na stolu je i veliki komad kruha. Donijet ću ga. Hvala ti, ali ja ću radije u polje, s Bogom. Moj dom. Ovdje se slobodno diše. Neposlušno mače. Kamo si pošao, maleni? Ne idi od kuće! Izgubit ćeš se! Vrati se! Uhvatit ću te! Uhvatit ću te! Kako je ovo lijepo! Gle, pa to sam ja. A gdje je put kući? Na ovu stranu. Ne, na drugu. Jao! Hej, što radiš tu? Izgubio sam se. A tko si ti? Ne znam. Znaš li skakati? Znam. Znam tko si ti. Ti si Zečić. Dođi. Jedi. Njam, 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 njam. Što je tebi? Ja to ne mogu jesti. Ali to nije Zečić. Možeš li se uzvedati na stablo? Mogu. Znam tko si ti. Mala vjeverica. Odvešću te kući. Vjeverice! Doveo sam ti izgubljenu vjeveričicu. Neka se popne. Hajde.
Evo ti šišarka. Ja hoću Miša. Miša? Pa ti nisi vjeverica, ti si jež. Odvešću te kući. Dovela sam vam ježića kojeg je zec našao u šumi. Uđi u kuću. Hura, dobio sam bracu. Baš sam se umorio. Jao, bode! Bože moj, što da radim? Ha! Tu je mače. Gdje si ti? Mama ti je zabrinuta. Znaš gdje je moja kuća? Znam, slijedi me. Hura, moj dom. Kako sam pospan. Ne valjal će moj mali. Bijela priča. Snježi. Već dugo snježi. U dvorištu Maja i Mislav prave Snjegovića. Vrana im se divi. Još samo nos, šešir. Što je to? Snjegović trepće očima, maše rukama. Oživio je! Hura! A kad se spustila noć, Mislav spava i sanja. Snjegović ga budi i vodi u zemlju bjeline i snijega. Njih dvojica plove nebom na mekome bijelom oblaku. Mjesec im se smiješi, sretan vam put! Zvijezde im namiguju. Čuju se ptice, kaže Mislav. To su ptice iz mog zavičaja, govori mu Snjegović. A ovo dolje, pita Mislav, to je bijela zemlja. Vidi, mala bijela djeca. Kakva dobrodošlica, koliko radosti i uzbuđenja. A tek što nose putovanja bijelom zemljom, u čudesnim saonicama, planinski vrhunci svjetlucaju poput zvijezda na nebu. Kako je sve lijepo, uzbudljivo. A ispod njih na snijegu igraju se djeca. Medvjedići, kao da su izašli iz prodavaonice igračaka. Sve je čarobno lijepo. Sve je nestvarno. I ovi jeleni, gdje su to sada? Kao da se nalaze na vrtuljku ili toboganu. Mislav je silno radostan. Ali zašto se moraju vratiti? Doviđenja, prijatelji! Doviđenja, doviđenja! Mislav i Snjegović ponovno su u pratnji ptice na bijelome oblaku. Jesam li sanjao? Pita se Mislav i traži Snjegovića. A on je još na dvorištu, ispod prozora. Bidekova košuljica. Dobro jutro, Videk. Dobro jutro, Janješce. Evo ti busan svježe trave. Hvala ti, Videk. Kako si ti ispao iz gnjezda, ptiću? Previše sam se nagnuo. Visoko je, ali ja ću te vratiti u gnjezdo. Kako si plemenit, Videk. Hvala ti, hvala.
U pomoć. Utopit ću se. U pomoć. U pomoć. Ne boj se, pauče. Izbavit ću te. Drugi put se drži podalje od vode. Hvala ti, Videk. O, moja košuljica. Oprosti, Videk. Joj, meni. Videk plače. Što je bilo? Poderala mi se košulja. Ne tuguj, Videk. Ja ću ti dati svoje vune da napraviš novu košuljicu. Hvala. A ja ću ti vunu raščešljati. Hvala, Grme. Dođi, Videk. Ja ću ti ispresti vunu i zatkati tkaninu za košuljicu. Hvala ti, pauče. Rače, hodi, ti imaš škare. Hoćeš li mi skrojiti košuljicu? Hoću, hoću. Košulja je skrojena. Evo konca, ja ću košuljicu sašiti. Košulja je gotova. Hvala vam svima. Košulja je prekrasna.